Poznato tvorničko naselje Cipelarskog veleobrta u Borovu doživjelo je u svojoj povijesti još nezapamćen dan. Uz najveće slavlje blagoslovljene su ovdje nove zastave tabora Hrvatske ustaške mladeži i ogranka Hrvatskog radničkog saveza iz Borova. Svečanostima je prisustvovao i poglavni pomoćnik i zapovjednik ustaške mladeži, profesor Ivan Oršanić. Kuma zastave, gospođa Ksenija Ulac, supruga povjerenika tvornice.